Svaki puta kada moram napraviti kolače za nekakvu svečanu priliku, bilo da su to rođendani, Božić, Uskrs ili bilo koje drugo veće obiteljsko okupljanje, gledam da to bude nekakva torta u nekoliko slojeva, da bude onako izdašna, naravno da bude jako kremasta, jako fina. I zato ćemo danas napraviti fantastičnu kremastu Milka tortu. U ovom ćemo receptu prije svega ispeći kore od bjelanjaka, šećera i oraha. Skuhat ćemo i finu žutu kremu koju ćemo nakon hlađenja podijeliti na dva dijela, pa u jedan dio dodati otopljenu čokoladu i mljevene lješnjake, a u drugi dio nasiskanu čokoladu i nešto malo mljevenog keksa. Zatim sve to lijepo složiti u slojeve, dobro rashladiti, ukrasiti po želji i nakon toga poslužiti i uživati u jako finom desertu. Bok svima, ja sam Sandra Gašporeć, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi na pripremu ove naše torte. Kao što je rekao, prvo moramo napraviti podlogu ili kore za našu tortu. Vidite i sami da ovdje imam jako puno već sastojaka. Znači, prije svega moramo razdvojiti bjelanjke i žumanjke. Sve točne sastojke koje ću koristiti u ovom receptu napisat ću vam dolje u opisu ovog videa pa ćete si moći pogledati. Iako se torte klasično rade u okruglom kalupu, najčešće nam torte budu takve, ja sam ovaj put odlučila pojednostaviti postupak i peći kore za svoju tortu u velikom limu od pečnice. To će mi skratiti vrijeme pripreme, zato što ću u stvari peći biskvit od 16 jaja, odnosno od 16 bjelanjaka, ali ne sve od jedan put, nego na dva puta u velikom limu. Vidjet ćete zašto je tome tako. Uglavnom, za početak razbijamo 8 jaja i razdvajamo bjelanjke od žumanjaka. Bjelanjci kada su se umutili, ne baš do kraja, ali kada su već onako prilično bijeli, dodajemo im šećer i nastavimo miksati tako dugo dok ne postane jako čvrsto i onako sjajno. To će nam biti znak da se šećer potpuno otopio u stvari u tim bjelanjcima. Kada smo dobili ovako gustu sjajnu masu, dodajemo i ručno umješavamo jedan mali dio oštrog brašna i predviđenu količinu mljevenih lješnjaka ili oraha. Znači, možete kombinirati ili jedno ili drugo što već imate pri ruci. Ovo umješavamo ovako ručno kako bi nam ova smjesa ostala što rahlija nakon pečenja i kako bi se onako lijepo digla nakon pečenja. Sada kada smo dobili ovakvu biskvitnu smjesu, iako nije to klasična biskvitna smjesa, zato što je isključivo od bjelanjaka, šećera i oraha, nešto malo brašna, idemo to ispeći. Znači, pripremite si veliki lim od pečnice, dobro je obložiti ga ovako papirom za pečenje, zato što ćemo tako puno lakše izvaditi ovu našu pečenu koru. Znači, svu ovu količinu koju smo dobili, sada rasporedimo u ovaj lim za pečenje i možete vidjeti kako je ovo ostalo onako lijepo pahuljasto. Evo, upravo iz tog razloga umješavali smo na kraju ove dijelove ručno. Sada sve lijepo ovako zagladimo i rasporedimo preko cijele površine tako da nam bude ono što ravnomjernije. Znači, na svim dijelovima ovog lima jednake debljine. Znači, ovaj postupak za izradu ovih kora jako je sličan postupku izrade kora za grčku tortu. Imate ovdje kod mene recepti za grčku tortu. Samo što sam grčku tortu, ja mislim, radila u okruglom kalupu, pa sam na tri puta pekla i zato sam vam rekla u startu, ovo radim u velikom, jednostavno kako bi si pojednostavila postupak cijeli i kako bi ga u stvari ubrzala. Znači, ovakvih kora, kao što sada radimo, moramo ovo napraviti još jedan put. Znači, ukupno tih 16 bjelanjaka, ali podijelimo sve na dva dijela i dva puta pečemo ovako i u tom slučaju dobit ćemo u stvari iz jednog lima dvije kore. Zato što kada se ovo bude ispeklo, režemo lijepo na dva dijela i u biti ste dobili jednim udarcem, ono što bi se reklo, dvije muhe, odnosno dvije kore. Ovako formiranu masu idemo sada staviti u pečnicu. Pečnica nam mora biti zagrijana na 200 stupnjeva i peče se nekakvih 15 minuta. To će biti dovoljno da se ova masa onako fino zasmeđi, da se ipak dovoljno ispeče. Biskvite smo ispekli, oni se sada hlade, a dok se biskviti hlade idemo napraviti kremicu. Znači, kremicu radimo od svih 16 žumanjaka koje smo odvojili. Žumanjcima dodamo svu predviđenu količinu šećera, jedan vanilin šećer i izmiksamo.
S obzirom da žumanjaka ima 16, to već sad ima ove mase prilično puno, a kako bismo dobili tu finu, finu kremicu, treba nam još i prah pudinga od vanilije i mlijeko. Veću količinu mlijeka treba staviti u lonac da se zagrijava, zato što ćemo skuhati u tom mlijeku sve ovo što je izmiksano. Znači, a žumanjcima umiksanim sa šećerom i vanilijim šećerom dodamo prah pudinga i malu količinu mlijeka i polako sve to skupa spojimo. Sada kada nam je ovo mlijeko zakuhalo, jednostavno ulijemo ovu žutu smjesu i uz miješanje skuhamo. Postupak neće dugo trajati s obzirom da skuhavamo u stvari pudin, znači 4-5 minuta, možda čak i manje od toga. Moramo konstantno miješati kako nam se grudice ne bi napravile dok se ta kremica kuha. Evo ga, kremica nam je kuhana. Znači, ovako gusta mora biti kad je kuhana. Sada kremicu moramo rashladiti. Možete je rashladiti tako da je ovako kuhanu prekrijete sa prozirnom folijom i ostavite da se tako hladi. Znači, bitno je da se gore ne stvori ona korica, a može se hladiti i tako da se prebaci iz ove posude u kojoj se kuhalo u jednu drugu posudu, uroni u hladnu vodu i onda se uz miješanje rashladi. To je brži način. Kremica nam se ohladila, vrijeme je da je i završimo. Za završetak ove kreme prije svega moramo izmiksati cijeli jedan maslac sa šećerom u prahu. Znači spojiti kako bi dobili dakle jednu finu, kompaktnu i kremastu masu. Sada ćemo ovako izrađeni maslac sa šećerom u prahu dodati ovoj žutoj kremici i opet mikserom to sve skupa spojiti da bude baš onako lijepo kremasto podatno. Sada smo dobili tu baznu žutu kremu, moramo je podijeliti na dva dijela zato što ćemo imati dvije različite kremice. Znači možete to ovako odokativno kao i ja, znači podijelite na dva dijela. Ako baš želite biti potpuno precizni, onda ćete morati izvagati kompletnu količinu kreme, pa svaki dio koji ste odvadili ponovo izvagati da biste bili sigurni da ga ima baš potpuno jednako. Uglavnom, podijelili smo kremice i ono što nam sada slijedi je finiširanje, konačno. Znači, u jedan dio kreme dodat ćemo otopljenu čokoladu. I malo grublje samljevene lješnjake. To. I sada ćemo to lijepo spojiti kako bismo dobili smeđi dio kremice. Ranije rekla, lješnjake kada koristite u kolačima, pa tako evo i za ovu tortu, lješnjake možete prethodno popržiti, pa ih oljušiti od ove njihove okrice, onda će imati još onako intenzivniju aromu lješnjaka. Možete naravno i bez toga, odluka je na vama. Ovaj drugi dio žute kreme koji nam je ostao, njega ćemo fino doraditi sa nešto malo mljevenih keksa. I za nešto malo sjeckane Milka čokolade. Evo, upravo iz ovog razloga ova torta se i zove Milka torta, jer koristimo Milka čokolade. Koju ćete vrstu Milka čokolade koristiti za ovaj recept? To naravno ovisi o vama. Znači, može biti obična, mliječna, da vam sad ne nabram, stvarno ima jako puno različitih vrsta. U biti, u ovisnosti od toga koju čokoladu ćete koristiti, takvog okusa će vam biti i ova kremica. Uglavnom sve ovako lijepo ručno spojimo, ne radimo sad ovo mikserom kako nam se ne bi ta čokolada previše raspala, jer želimo da ostanu ti komadići unutra. I vrijeme je za kraj da mi složimo ovu našu tortu, sloj po sloj, koru po koru. Možete vidjeti ovdje ispred mene da sam ja kore već prerezala na pola. Znači kako su se pekle u onom velikom limu, jednostavno kada se kora ispeče, prohladimo je, pažljivo, jako pažljivo da se ne bi potrkala, maknemo onaj papir za pečenje, prerežemo je na dva dijela da bismo dobili 4 kore kako evo ovdje vidite. I idemo sada sve skupa složiti i premazati s ovim pripremljenim kremicama. S obzirom da imamo i dvije različite kreme, svako od tih krema podijelimo na dva jednaka dijela. I sada za početak prvu koru premažemo sa prvim dijelom ove smeđe čokoladne kremice.
i rasporedimo kremu ravnomjerno preko ove korice. Korice su jako tanke i osjetljive kao što možete vidjeti. Tako da ovo je jako kremasti kolač, u konačnici kada ga budete jeli, te korice nećete niti osjetiti jer će se one fino spojiti s ovom kremom. I imat ćete osjećaj da jedete ono čistu, čistu kremu. Ja, u dvije različite varijante, prefine su naravno da sam ih probala. Ok, smeđa krema, prvi dio je namazan, idemo dalje, uzimamo sljedeću koru. Ovako. Malo samo rukama ovako stisnemo kako bi se ona potpuno spojila sa ovom kremicom dolje. I sada nam je na redu ovaj žuti dio. Nije potpuno žuti, vidite i sami, zato što imamo unutra čokoladu nasjeckanu i one keksiće koje smo ubacili. A ubacili smo ih zato da bi nam krema bila što čvršća nakon što se cijela torta ohladi. Znači isto kao što smo napravili sa smeđom malo prije, ovu žutu isto ovako lijepo razvučemo preko cijele površine. I sad opet nastavljamo istim slijedom, znači sljedeća kora preko žute kreme, malo je utisnemo i opet nastavljamo smeđa krema, pa kora, pa žuta krema. Sa stavljanjem ovog završnog dijela kremice, mi smo u stvari završili našu tortu. Mislim, završili smo je do one faze hlađenja. Znači, moramo je sada dobro rasladiti u hladnjaku. Najbolje bi bilo da ovu tortu napravite, ne znam, tamo negdje kasnije popodne, pa je lijepo stavite u hladnjak preko noći i onda je sljedeći dan fantastičan za posluživanje i rezanje, a prije svega ukrašavanje. Neću vam danas pokazivati kako ukrasiti ovu tortu, to ovisi o vama. Znači, ona kada se rasladi, možete umiksati 500 ml slatkog vrhnja, šlaga, pa je premazati sa šlagom svuda okolo, prigodno ukrasiti, ovisno o prigodi za koju ćete ovu tortu napraviti. Također možete otopiti čokoladu, pa čokoladnom glazurom lijepo sve skupa politi. Znači, imamo nekoliko različitih opcija. Ako ne želite ništa od toga, ne morate, možete navaliti na svoju tortu odmah, ali nakon što se rasladi, jer tek onda će se lijepo moći rezati kroz sve ove slojeve. Torta je fantastična, znači prefini okus, sve se fino spaja i onako preljeva iz jednog u drugo. Čista krema, znači svi vi koji ste ljubitelji kremastih kolača, ne smijete ovo propustiti i napravite svoju Milka tortu što prije, po ovom receptu naravno, jer je kao što vidite, provjeren je i jako, jako dobar. Budite uz recipeci neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!